Poštovani gledatelji, hvala Isus i Marija. Povodom blagdana Svetog Antona Padovanskog doveli smo vas u isto imenu župu na Zagrebačkom svetom duhu. Nedavno je župna crkva proglašena i manjom bazilikom, a nas je ovdje doveo jedan poseban povod. Želimo upoznati Antunove Ljiljane, djecu s teškoćama u razvoju i osobe s invaliditetom, koje će nam predstaviti Fra Ivan Marija Lotar, župnik ove župe. Fra Ivane, hvaljeni Isus i Marija. Hvaljeni Isus i Marija, pozdravamo svim gledateljima i gledateljicama. Antonove Ljiljane sam predstavio uvodno u jednoj rečenici. Možete li nam ih vi pobliže opisati? E, kako ste ih i zašto upravo tako nazvali? Pa prije svega nalazimo se, kao što ste i rekli u uvodu, u Bazilici Svetog Antuna. To nam je nekako posebna radost i, rekao bih, čast i potvrda stogodišnjega rada Franjevaca Konventualaca ovdje na Svetom duhu. I nekako nas Sveti Antun zapravo okuplja ovdje već upravo tih 90 godina postojanja župe i 100 godina uh, života fratara. Uh, Antonovi Ljiljani, Antonovi jer smo u župi Svetog Antuna, um, zapravo su djeca uh, kanonizirala Svetog Antuna Padovanskog u uh, večeri sa 12. na 13. lipnja. Djeca su trčala ulica Marčele i vikala umro je svetac, umro je Sveti Antun. I tako da je to uh, jedna od najbržih kanonizacija u povijesti katoličke crkve. Bilo ona neslužbena, bilo službena. Djeca su trčala dakle, ulicama i padove i arčele, a pa zbog toga smo nekako onda povezali i djecu, odnosno djecu s teškoćama u razvoju i osobe s invaliditetom pod tim zajedničkim nazivom, nazivnikom Svetog Antuna. A Ljiljan je simbol naše bazilike i simbol zapravo Svetog Antuna, jer on nekako svojom bijelinom, nas podsjeća na onu krsnu a, nevinost koju smo primili kao djeca i imali kao mala djeca. A jednako tako i Ljiljan je znak svjedočanstva a, jer a, Ljiljan je uvijek pravi Ljiljan. A, je prisutan uvijek i taj opojan miris a, koji obuzima cijeli prostor. Tako i život jednog kršćanina, život jednog čovjeka bi treba obuzimati stvarnost koja ga okružuje. Pa smo onda nekako to sjedinili u te dvije, u sintagmu Antunovi Otkud vam potica je da otvorite pastoralno prema tim ranjivim skupinama, dakle prema djeci s teškoćama u razvoju i prema osobama s invaliditetom? Ima li tu nešto osobno u vašem životu? Pa sigurno, sigurno ima osobno, osobno ga. međutim nekako prije toga bih istaknuo kako sam primijetio prije svega da bilo u našoj Bazilici sad već ili, ili u drugim župama u Zagrebu i u Hrvatskoj gdje sam i bio na službi, ali gdje sam znao i gostovati kao propovjednik ili, ili voditi različitih duhovnih obnova, sam zapravo primijetio da nema puno osoba s teškoćama na svetim misama, ali je neko tako niti osoba s invaliditetom. I nekako sam se počeo pitati zašto je tome tako jer znajući da ih ima, da te osobe postoje, bilo osobe u invalidskim kolicima ili nevideći ili oni koji ne čuju, dakle gluhoslijepe osobe ili osobe sa intelektualnim teškoćama. I onda nekako to je prvi neki onako razlog koji mi je bio na srcu, odnosno jedna observacija koja me navela na razmišljanje. Drugo, druga je zapravo činjenica da na zapadnom dijelu grada Zagreba ne postoji župa koja bi se bavila malo uže pastoralom sa osobama s invaliditetom i djecom s teškoćama. I treći razlog je osobne naravi i sam imam brata sa poremećajem spektra autizma, konkretno pervazivni razvojni poremećaj, dakle on je više, više i hiperfunkcionalni autist u nekim svojim a, fazama, dok je u drugim, dakle, kompletno zatvoren u svoj svijet. On danas ima 23 godine, a, jako puno smo toga prošli, sve ono što jedna obitelj djeteta s teškoćama u razvoju prođe a, lijepoga i ružnoga u sustavu a, i lijepoga i ružnoga u crkvi. Evo, sve smo to prošli, i razumijevanje, i nerazumijevanje, i prihvaćanje, i neprihvaćanje, i čuđenje, i divljenje. Dakle, <laughs> sve smo to a, nekako prošli i onda naravno da mi je taj motor koji me pokreće sigurno i moj brat. Kada djeca posebno sa teškoćama, ali osobe s invaliditetom kada izađu iz obrazovnog sustava kakvog takvog, dakle, on postoji, ali kada izađu iz obrazovnog sustava, onda za njih više nema mjesta, gotovo nigdje. Niti postoje radna mjesta u toj mjeri koliko bi trebalo gdje bi se uspjelo integrirati osobe s invaliditetom i s teškoćama niti postoje dovoljan broj a, civilnih udruga, niti postoji ni približno dovoljan broj crkvenih udruga zajednica koje bi bile a, sve to pod zajednički nazivnik, koje bi bile dovoljno obrazovane u tome, dakle da zaista znaju što raditi s odraslima i na koji način osmisliti a, njihovo slobodno vrijeme i tako dalje. I onda vam se tu često događa upravo situacija s, to se sve sastane valjda na, na jednom mjestu dakle dogodi se to dakle izlazak iz sustava i dogodi se starost i nemoć roditelja dakle roditelja koji više ne mogu sami jednostavno fizički uh, izdržati uh, ritam um, djeteta koje sada ili zapravo to više nije dijete od 20 i nešto godina koje je sad u naponu snage i koje bi sada tek trebalo uh, intenzivno početi proučavati i doživljavati svijet tako da evo, to je puno, puno, puno segmenata, da ne govorimo o nedostatku psihijatrijske, psihološke a, i druge vrste pomoći koje je toj djeci u tom trenutku jako, jako potrebna, a rekao bih čak možda i više roditeljima i obitelji nego, nego samim ljeljanima. Dakle, dobro poznajete problematiku i više razloga. <laughs> zašto ste se odlučili za pastoral prema djeci s teškoćama u razvoju i prema osobama s invaliditetom? Vi ste taj pastoral Pastoral pokrenuli prošle godine u listopadu. Dakle, sad je već gotovo, a je, prošle pola godine. Je, je, Pola godine je i za vas, pa evo, ako se možete kratko osvrnuti na to razdoblje i kako uopće vaši susreti izgledaju, kakav je program. Više satan je. Ja sam napravio sa doslovce jednu Facebook objavu koju su mediji kasnije preuzeli i to je jednostavno iskočilo, dakle, u svega dva tjedna prošlog ljeta dakle ljetos tijekom srpnja i kolovoza, u ta dva tjedna i, i kasnije nešto malo u kolovozu a, u tjedan dana se javilo preko 30 volontera koji nisu nigdje uključeni bili ranije u samom djelovanju. Jer, jer naša župa trenutno broji bez volontera pučke kuhinje oko 200 volontera različitih. Dakle, to je još dodatnih nekakvih 30 ljudi niklo, ni od kuda koji su bili uh, izazvani potaknuti tom objavom da nekako evo se uključe u apostolat rada s djecom sa teškoćama i osobama s invaliditetom. I nekako kroz evo sad tih prvih par mjeseci do listopada, dok nismo imali, prvi, dok, dok nismo dakle, organizirali baš prvi susret i sa savim diljanima imali smo nekoliko suseta s volonterima, posebno kroz mjesec rujan uh, i edukacija gdje su dakle, osobe koje nisu nikada volontirale na takav način zapravo bile poučene o osnovama, dakle o tom nekakvom prvom kontaktu. Ali s vremenom smo dobili dakle, zapravo tri skupine volontera. Prva je skupina volontera, to su volonteri iz područja eduka, edukacijske rehabilitacije, psihologije i tako dalje. Dakle, to su stručnjaci, zaista stručnjaci iz tog područja i oni su nam dragocjeni upravo iz tog razloga. Jer na neki način oni su a, a, kičma kralježnica svega toga koji to sve skupa drže da bude u okvirima a, zakonitosti medicinske ili psihijatrijske struke Sa druge strane imamo stručnjake u koje ubrajam i sebe odnosno volontere iz životnog iskustva odnosno mi koji imamo neposredan kontakt iz vlastite obitelji ili ljudi koji su dugo, dugo godina volontirali u različitim institucijama ili imaju i svoje obitelji među svojim prijateljima osobe iz tih skupina i oni su nam osobito dragocjeni zbog svog životnog iskustva, dakle nekakvog praktičnog iskustva. I treća skupina volontera su zapravo onako entuzijasti koji <laughs> žele pomoći i zapravo je njima najviše potrebna upravo ta edukacija. Mi smo to imali kroz nekakav period ljetni i jesenski do prvoga susreta gdje zapravo ni mi sami nismo znali što nas čeka. Dakle, mi smo uputili javni poziv, svi su dobrodošli, svi su otvoreni doći um, ne samo iz naše župe, ne samo iz zapadnog dijela grada, nego zaista tko god želi je i je dobrodošao. Um, I onda smo kroz taj period do Božića imali još nekoliko edukacija za volontere. Ali smo onda tu proširili priču i na roditelje, dakle, koji žele doći na te edukacije i uključiti se onda oni sami u volontiranje. Dakle, prva godina je zaista bila izvidnička. Dakle, što mi to imamo, koga imamo na terenu. E, meni je kao svećeniku dobro poznati taj početni entuzijazam s kojim ljudi uđu u nešto, pa onda kad prođe sad ovo prvo ljeto, vidjet ćemo na jesen tko, tko će ostati. Um, tako da sve je to nekako fluidno još uvijek, međutim ono što nam je najvažnije u svemu tome je da zaista se vidi taj progresivni rast uh, dolaska djeca s teškoćama, znači ljiljana i roditelja, što meni govori zapravo samo o jednoj stvari, a to je rast povjerenja što je zapravo ključno jer kad imate djete s teškoćama povjerenje je mislim inače mi u životu ali posebno u tim slučajevima na primjer prvih dva susreta roditelji nisu napuštali svoju djecu ni u jednom trenutku ili odrasle jer kad kažem djeca mislim na ljiljane i koji su punoljetni i tako dalje dakle nisu napuštali ljiljane uvijek su bili tuzni bilo da smo imali molitvu bilo da smo imali slavljanje, bilo da smo imali radionice bilo da smo imali misu dakle uvijek su bili pokraj njih Međutim, već nakon trećeg, četvrtog puta vidimo roditelje koji s povjerenjem svoje dijete ostavljaju sa volonterom i onda se posvećuju i drugoj djeci. Što je zapravo jako, jako bitno da roditelj izađe iz svog svijeta i uđe u svijet drugoga roditelja. Na primjer, ono što je zapravo se spontano dogodilo, ali se na kraju je ispostavilo punim pogodkom. Dakle, mi se okupljamo u 15 sati, recimo, uvijek susreti su mjesečni. Najprije imamo euharistijsko klanjanje i molitvu u krunice, sat vremena, gdje onda i volonteri iznesu svoje nakrene i tako dalje. Dakle, molimo za svaki susret. Onda od 4 do 5 imamo briefing. Dakle, gdje se onda raspoređujemo, tko je gdje. Uspjeli smo kroz godinu dana napraviti slavljenički tim. Susret nam uvijek započinje u bazilici. Uspijesmo slavljenje i molitvu. Nakon toga ja imam kratki nagovor roditeljima duhovni, vezan uz neku određenu temu. I onda za to vrijeme su ljiljani u, dakle, u pastornom centru sa volonterima gdje imaju rešite radionice. Također smo opremili jednu tihu sobu dakle, za hipersenzibilne ljiljane koji ne mogu podnijeti šušur, buku, smijeh, pjesmu dalje onda imamo tihu sobu gdje onda oni tamo provedu vrijeme u crtanju ili u nečemu što njih zanima i tu se onda povezujemo i, i tražimo zapravo o, njihove nekakve afinitete kroz to Za, na, nakon što ja završim nagovor ostane uvijek slobodnog vremena i onda i ja i netko od subraće budemo na raspolaganje za sakravenu bolesničkog pomazanja e, i vrijeme evo, za duhovni razgovor ili ispovjed. Jer jednoj majci djeteta s teškoćama u razvoju je nekada zaista znanstvena fantastika, statu red za ispovjed. E, ono što sam spomenuo da je bilo spontano pa ispao pun pogodak je bilo je klanjanje, to je trajno izloženo presveto za, trajnje, za vrijeme trajanja celog susreta, gdje onda majka može ostaviti dijete s volonterom, mirne duše, i odvojiti 15-20 minuta, pola sata koliko želi za uklanjanje u tišini pred presvetim. Bez sve to završava a, svetom misom u Bazilici gdje sam zapravo samo za prvi susret zdvajao bismo li imali misu samo mi i, ili bismo imali misu s narodom. I zapravo i jedno i drugo ima i za i protiv argumente. Dakle, s jedne strane, ako imamo misu samo mi, tu smo nekako slobodni i možemo imati različite prikaze evanđelja kao što to imaju već neke druge zajednice koje rade sa djecom s teškoćama. S druge strane, što smo onda napravili? Onda smo zapravo napravili ono što ne želimo napraviti, a to je produbljivati razlike između pod navodnicima zdravih ljudi i osobe s teškoćama. Ali, ali u svakom slučaju vidim koliko je pun pogodak ta misa s narodom, Uh, koliko su i naši župljani uh, napredovali kao ljudi i kao vjernici. Uh, jer zapravo ako znamo kako stvari u katoličkoj crkvi funkcioniraju, ako je župnik za nešto uhvatio pravac, ljudi će s vremenom, bit će tu možda nekakvog šušura, ali s vremenom će župljani, kad budu vidjeli dugoročno zašto se nešto radi, dati tome priliku. I to se kod nas dogodilo. Dakle, puno veći broj, zapravo ne puno veći, nego sad ih ima i na drugim misama. Mi nedjelju imamo pet svetih misa ovdje, tako da se vide i na drugim misama da dođu. I... Dakle, to je jednostavno nešto što uh, gdje mi moramo odgajati svoju župnu zajednicu za te stvari, a to nije moguće napraviti nekakvom odlukom, nametanjem, dekretom, nego razgovorom i sa drugim vjerničkim krugovima, drugim zajednicama, dopustiti vjernicima da međusobno o tome razgovaraju. Tako da evo, mi, ćemo, mi do godine planiramo razdvojiti osobe s intelektualnim teškoćama od osoba s invaliditetom tjelesne naravi, jer je to potpuno drugačiji pristup, i roditelje odvojeno. Dakle, da različite programe u isto vrijeme gdje bi onda različite skupine volontera radile sa različitim skupinama. Čuli smo od vas kako izgledaju vaše susreti, a najbolje bi bilo da to i pogledamo, pa ćemo pogledati kratak film, dragi gledatelji, koji će vam prikazati barem dio onoga o čemu smo do sad razgovarali. Frajvene, glede pastorala prema osobama s invaliditetom ili djeci s poteškoćama u razvoju, sigurno ima puno neznanja, puno nesnalaženja, pa evo nekoliko konkretnih možda prijedloga od strane vas kako osobe s invaliditetom uključiti u život crkve, u život zajednice, u život jedne župe. Mislim da je najvažniji individualan pristup. Dakle, tomu se teži i kod djece koja nemaju nikakvih teškoća. Dakle, naravno da to nije uvijek moguće. Međutim, mislim da je zadatak župnika, župnih vikara, svećenika, redovnica, aktivnih vjernika, lajka, da zajedno na tom području surađuju i informiraju jedni druge, jer je uzmimo primjer dviju župa koje vodim Svetog Antuna Svetog Maksimilijana, to je sedamnaestpet tisuća ljudi, dakle nema šanse da jedna osoba može sve znati šta se događa u bilo kojem trenutku, dakle jako je bitna umreženost i onda kada u, u toj umreženosti zapravo isplivaju određene situacije onda se razgovara sa roditeljima. E sad opet bitno je da, smo, da jedni drugima pomažemo i, i da svak vrši svoj dio odgovornosti u crkvi ali i kod roditelja je različita situacija. Imamo roditelje koji su uh, potpuno svjesni situacije svoga djeteta i realni u svemu tome i znaju koje su djetetove mogućnosti, koje nisu mogućnosti uh, i stvari nazivaju njihovim imenom. Dakle, um, i mojoj obitelji, a ja vjerujem i mnogim drugim obiteljima, je potrebno vrijeme sazrijevanja, rasta uz ljidana, jer to je zapravo moje mišljenje da su oni poslani zaista sudjelovati u odkupiteljskoj kristovoj žrtvi i dati jednu dobru lekciju svima nama ostalima o onome što je bitno u životu to bih ja u takvoj jednoj jednostavnoj proširenoj rečenici ovoga je zaključio, ali e, roditeljima treba neko vrijeme i bližnjima i braći, sestrama i tako dalje. Nadišli smo sramotna događanja 60, 70, 80 ili još ranije kada smo ih se na tavanu. Ali bojim se da sad idemo prema opet nekoj drugoj krajnosti, a to je nešto što ja nazivam integracija po svaku cijenu. Dakle, Često se zna čuti kako je bitno dobro da netko od Ljiljana bude u školskim klupama, u razredima, vrtićima ili crkvama ili drugdje, samo zato da bi se zdravi, opet pod navodnicima, naučili kako se odnositi prema tim osobama. Ali onda ja odem korak dalje pa pitam, dobro, a što u tom vremenu? Kako Ljiljan doživljava neprihvaćanje, nerazumijevanje, nepoučenost? Dakle, mislim da školski ili obrazovni sustav nisu mjesto a, takve vrste integracije. Dakle, postoje, ponavljam, nešto što se može integrirati, nešto što se ne može integrirati, ne, nešto što nema potrebe na takav način integrirati. Dakle, a, u, ista stvar je u crkvi. Dakle, svaki a, župnik, posebno velika većina svećenika, nema situaciju koju ja imam, da, ali isto tako imam druge situacije koje nemam u svojoj obitelji, pa isto ih rješavam razgovorom s roditeljima. Dakle, zato je jako važno da roditelj i tako funkcionira i na našim susretima. Dakle, Ljiljan ima uvijek svoju osobnu iskaznicu i na toj osobnoj iskaznici piše ime i prezime, nadimak i tako miljena boja i tako dalje, ali piše isto tako što Ljiljan voli i što Ljiljan nikako ne voli. Postoje djeca koja su toliko hipersenzibilna da ih ne, ne smijete dotaknuti po ruci. Postoje oni koji će vam čim im pristupiti će vam se nasloniti na rame. Ali mi to ne možemo znati, zato je posebno taj prvi fizički kontakt jako bitno razgovarati s roditeljima jer mi možemo imati najbolju namjeru <laughs> pristupiti nježnošću i blizinom, a zapravo napravimo jako veliki problem. Uskoro ćete proslaviti svetkovinu Svetog Antona Padovanskog. E, ovdje na župi vjerujem da vas i takako nadahnjuje. Bogat je pastoralni život, imate ovdje studentski dom, pučku kuhinju, još puno toga što bi se dalo izdvojiti. Od prosinca prošle godine ste manja bazilika, pa evo, što Sveti Antun padovanski znači vama, fratrima, kako vas nadahnjuje danas evo, u 21. stoljeću i vas osobno? Pokušat ću biti što kraći jer je to stvarno široka tema. Meni je osobno najveći dar koji mi je dao Sveti Anton jest poruka da čak i kada mi imamo neke planove, dobre planove, pobožne planove, da oni ne mogu biti bolji od Božjih. Sveti Anton je tijekom cijelog svog života htio biti mučenik. Nikad nije bio mučenik. Imao je plan oženiti se, imati obitelj, nikad se to nije dogodilo. Krenuo je u regularne kanonike Sv. Augustina, završio u Fratrima. A ufratri je došao samo zato da bi bio mučenik, a opet ne, nikad nije bio mučenik, nije bio najveći propovjednik svih vremena. Dakle, vidimo da to su bili pobožni planovi i dobri. Ali je Bog jednostavno imao drugačiji plan, a sveti Antun je bio tome otvoren. Tako da to je meni osobno uh, zašto mi je sveti je omiljeni svetac. Ne trebamo mi posebno približiti svetog Antuna, mi trebamo samo omogućiti ljudima štovanje svetog Antuna kroz pobožnosti, kroz sakramente, dakle slavljenje sakramenata, uh, kroz uh, potpune oproste koje smo dobili na, sam, uh, na samom proglašenju, dakle dekretom da o manjoj bazilici, tako da za Antunovo i veliki potpuni oprost. Evo to je nekako uh, ono što se mi trudimo ljudima donijeti i naravno pokušati kroz katehizaciju i sakramentalizaciju razbiti određene krive navike. A to je često prazno vjer je prisutno kod određenih ljudi gdje je onako Sveti Antoni jedan dobar kafe aparat gdje ono ubaciš molitvicu pa Sveti Ante to... Ne, Sveti Anton je prije svega uzor života. A mi, budući da smo postali bazilikom, mi imamo afinitete i ambicije koje mislim da su i opravdane i to je na kraju krajeva i se i očekuje od nas po dekretu, a to je zaista postati jednim hrvatskim svetištem Svetog Antuna gdje planiramo posebno u iduće godini omogućiti hodočasničkim grupama program ovdje na Svetom duhu, molitveno, duhovni, kulturni. I naravno, evo sad ide ovo Antunovo je upravo u tome. Svečano svetu misu nam preslavi Mocinjor Milan Zgrablić, zadarski nadbiskup. Njega smo odmah ulovili čim je ovoga, <laughs> smo čuli vijest. A, također, a, jedan, no, jedan novum u svemu tome je u 13.30 apostolski nunci a, ima svetu misu za Talijane na talijanskom, budući da nemamo talijansku misu u Zagrebu, a imamo jako dobru suradnju sa talijanskom zajednicom, onda smo nekako umreženi s njima i to organizirali, a ostalo je sve, sve te mise su od šest ujutro, zadnja je u 21 sat, ispovijedanje tijekom cijelog dana, prilika za prikazati svetu misu za blagoslov nabožnih predmeta. To je neizostavni blagoslov djece i ljilja na 18 sati koji je uvijek krcat. Ove godine u Trodnevnici imamo Antunovski hor mladih koji je 10. lipnja gdje hodamo od svetskih sela do Svetoga duha. Prošle godine bilo je oko 3000 mladih, sad ćemo vidjeti što nam ova godina nosi preko trga Bana Jelačića gdje je veliki evangelizacijski događaj i ono što je meni osobno drago jeste to da će nam u trodnevnici nastupiti, dakle, pjeva će Svetu misu i onda će poslije nastupiti koncertom muški zbor, akademski, akademski muški zbor sa fakulteta elektrotehnike i računarstva. S njima smo stvarili isto jako lijepu suradnju, pa će dečki onda doći za Antunovo. Sve to manti ovoga zapjevati. Tako da je bogat, bogat je program. Dakle, nedjelju nakon Antunova imamo proslavu koju smo mi nazvali vanjska proslava Antunova u Mikulićima. Kod dvorca imamo nogometni turnir, svirku i nekako to nam je kruna završetak pastoralne godine u druženju s obiteljima i s Antunovim koji koje također dolaze na taj susjed. Hvala vam na najavi Antunova, hvala vam <laughs> hvala na vana, gostovanju, i, na sredočanstvu. Vidimo se. Vidimo se. Hvala i vama, poštovani gledatelji, na pozornosti. Neka vas ovih dana prati zagovor Sece svega svijeta. Lijep pozdrav.